Sinje more, svijetu reci da svoj narod Hrvat ljubi. Dobrodošli na svečanu sjednicu Primorsko-goranske županije. Ovogodišnja obljetnica Primorsko-goranske županije je 29. Drago mi je da su došli svi naši gosti, dragi prijatelji, i da se dobro osjećaju u našem Kvarneru i Gorskom Kotaru. Posebno mi je drago da je nagradu za životno djelo dobio naš nadbiskup monsignor Ivan Devčić. Mi kao crkva smo dužni upravo evo, takve stavove promicati među ljudima, odgajati ljude za to, da ne reagiramo osvetom, da smo sposobni oprostiti, da smo se sposobni pomiriti. Evo, to je ono temeljno. Čovjek koji je radio cijeli svoj život ugradio na jednom ekumenskoj priči, na međureligijskom dijalogu, na suradnji među vjerama i nacijama, to je ono što čini ovaj naš kraj posebnim. Godišnje nagrade ove godine su dobili gospodin Siniša Kuharić, što mi je posebno drago, čovjek koji se bavi sportom, ali sportom invalida, jer rad sa onima kojima je pomoć potrebna, koji žele da se uključe u društvenu zajednicu, je nešto što je hvale vrijedno. To je veliko priznanje, izuzetna čast i iako je karakter ove nagrade individualni, svakako ova nagrada je nagrada svih onih koji su kroz sve te godine sudjelovali, pomagali i radili u svim sportskim programima koje provodimo. COVID je nešto što nas je zateklo, nismo znali puno o tome i naši liječnici i medicinsko i nemedicinsko osoblje je dalo izniman doprinos borbi protiv COVID-a, spašavali ljudske živote. Naš klinički bolnički centar je zapravo prvi u Hrvatskoj u smislu brige oko bolesnika i zaslužili su stvarno za svoj predan rad bez radnog vremena godišnju nagradu Primorsko-goranske županije. U ovom trenutku sam i osobno i u ime svojih djelatnika zapravo beskrajno zahvalan na ovoj nagradi za ono što činimo protekle više od 2 godine u borbi protiv COVID-a. I također hvala cijeloj zajednici Primorsko-goranske županije, Zavodu za javno zdravstvo, liječnicima primarne zdravstvene zaštite, a također i stanovnicima što su se pridržavali svih mjera, što su se odazivali na cijepljenje i mislimo zaista i uvijek naglašavamo koliko je bitan rad, doprinost i zajedništvo cijele zajednice. Također 100 godina Veslačkog kluba Jadran je obljetnica, rijetko koji klub to ima. To je generacijski priča o veslanju u Rijeci na Kvarneru. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo i neskrivljeno veselje da mogu danas primiti nagradu Županije Primorsko-goranske ispred svih onih silnih veslačica i veslača koji su 100 godina postojanja Veslačkog kluba Jadran Rijeka utkali svoju volju, želju za sportom. Biti predstavnik jedne grupacije ljudi koja uživa u sportu, koja uživa u moru i promicala ovu plavu boju Primorsko-goranske županije. 14. travnja smo osnovani, vjerujem da smo ispunili svoju misiju. Napravili bi mi više da su drugačija zakonska rješenja, ali radimo na tome da budemo svoji na svome i da sami odlučujemo više toga nego što je to sada.